Mnogi roditelji su u dilemi kada treba po prvi put otići na pregled kod logopeda sa djetetom ako ne izgovara dobro glas R. Neki se požure pa dođu prije četvrte godine, no neki puste da vrijeme prođe jer misle da će proći. Rotacizam se lako prepoznaje, a svjesni su ga i sami govornici zbog njegove zvučne komponente. Glas R je veoma specifičan glas u našem jeziku. To je jedini glas pri čijem izgovor dolazi do vibriranja prednje strane jezika i samim tim ima mnogo više karakteristika i mnogo je teže ga ispraviti kada dođe do njegovog pogrešnog izgovora. Postoji li određeno vrijeme dokad bi dijete trebalo to usvojiti, da li određene godine ili do polaska u školu, kakve su preporuke danas? Jeste, postoji izgovorne norme, glas R se usvaja do 4,5, pa eto gornja granica je negdje 5 godina i do tada se dijete ne uključuje u tretman, to je kada se vodimo sa hronološkom dobi, odnosno sa tim izgovornim normama. Međutim, nije samo izgovorna norma nešto što utječe na uključivanje u tretman, nego je veoma važno koliko se radi o pogrešnom izgovoru, odnosno o distorziji, da se dijete uključi u tretman odmah, posebno koliko se radi o pomjeranju mjesta artikulacije, jer je glas R u našem jeziku nalazi se naprijed, odnosno tvori se sa vrhom jezika, sa dodirom gornjeg nepca, odnosno alveolarnog ruba. To je ovo brdašce što osjetimo iza gornjih zuba. Pri samom neuključivanju djeteta odmah u tretman, odnosno nepoduzimanju korekcionih vježbi i čekanju, samo učvršćujemo nepravilan izgovor pa nam kasnije bude teško da se uspostavi pravilan izgovor. Rotacizam se ispravlja sa individualnim logopedskim vježbama, a logoped će putem evaluacije utvrditi koje metode terapijskog pristupa će se koristiti i koje je vrijeme potrebno za korekciju glasa R. Glas R je moguće ispraviti u bilo kojoj životnoj dobi. To je ono nešto što se sigurno može riješiti ukoliko nema nekih organskih prepreka. Često za njega bude prepreka upravo kratak frenulum, odnosno podjezična resica koja utječe na taj pravilan izgovor. Roditelji se trebaju obratiti čim primijete da se radi o nepravilnom izgovoru, kako bi logoped procijenio da li u stvari postoji potreba za tretmanom ili su to samo neka razvojna odstupanja za koja imamo vremena pa ćemo pričekati. Roditelji ne bi trebali raditi na svoju inicijativu samu ispravku tog glasa, jer kako smo rekli, veoma je specifičan, pa se često dijete nastojiš da dobije tu vibraciju, krene sa vibriranjem stražnjeg dijela jezika i onda dobijemo grleno R, koje je jako teško ispraviti, teže je nego kad ga nemamo nikako. I mi uvijek preporučujemo roditeljima, naravno, da mogu raditi, da mogu nešto poduzeti ukoliko primijete, ali to su predvježbe koje će olakšati da se taj glas uspostavi, jer ne može se glas R izgovoriti ukoliko jezik nije pomčan i ukoliko se ne može podići gore. I onda iz tog razloga mi uvijek savjetujemo roditelje, hajde, ok, nemojte krenuti sa tretmanima da nam ne bi napravili neki veći problem, uradite samo predvježbe, pa kad to pripremite, mi ćemo vam dati savjet i onda nekad roditelji mogu sami nastaviti vježbati kod kuće. To su vježbe za podizanje jezika. Najbolje je da se te vježbe provode ispred ogledala kako bi dijete imalo i taj vizualni feedback, kako bi znalo šta u stvari očekujemo od njega, jer obično pričamo o predškolskoj djeci, jer je nama uvijek važno da se svi ti glasovi isprave prije početka škole. Roditelji mogu sa djetetom vježbati da otvore jako usta, da jezik podignu iza zubića i da ga spuštaju par puta. Trebamo imati na umu da su ti mišići slabi, posebno koliko dijete ne može podići jezik. Trebamo praviti par ponavljanja pa napraviti kratku pauzu. Za glas R je veoma važno da dijete otvori jako usta, da se nasmije, da jezik podigne iza gornjih zubića i da brzo spušta i podiže. A kad to uspije, onda mi radimo vježbe brzog izgovora TN, jer samim tim i puhanjem zračne struje vani dobijemo vibraciju, odnosno vibracija bude na pravilnom mjestu. Ako je dijete navršilo 5 godina, a ne artikulira ispravno glas R, važno je što prije reagovati. Terapija glasa R može trajati od 2 mjeseca do više od godine dana, što uvelike ovisi o kronološkoj dobi, vrsti rotacizma, učestalosti dolaska i vježbanju kod kuće. Jer ako se poklope svi čimbenici koji mogu uvjetovati pozitivan ishod, dijete glas R može ispraviti u roku od 2 mjeseca.